Indija će otvoriti najviši željeznički most na svijetu, 359 metara iznad rijeke Chenab. Prije nego što je čelik dotaknuo nebo iznad klanca rijeke Chenab, inženjeri su stajali na himalajskoj stijeni i mjerili prazninu koja je gutala ceste, vrijeme i svaku sigurnost. Godinama kasnije, most koji su podigli učinio bi više od rušenja rekorda. Zauvijek bi promijenio način na koji se jedna regija može kretati. Ponor koji je zaustavio željeznicu. Klanac rijeke Chenab ne izgleda kao mjesto gdje željeznice zastaju, već kao mjesto gdje nestaju. Duboko u Himalajama, u Jamu i Kašmiru, rijeka se probija kroz strme stijene i nestabilne padine, stvarajući okomiti krajolik u kojem se vrijeme brzo mijenja, a uobičajena logika gradnje počinje zakazivati. Planirana mostovna konstrukcija nalazila bi se 359 metara iznad rijeke, na visini toliko ekstremnoj da poznate usporedbe postaju nedovoljne kada radnici stanu na rub i pogledaju dolje. Ipak, sama visina nikada nije bila jedini inženjerski problem s kojim su se suočavali. Inženjeri su se morali nositi s mnogo surovijom kombinacijom sila, snažnim vjetrovima, seizmičkim rizikom, raspucanim planinskim terenom i lokacijom toliko izoliranom da je i sam dolazak do nje zahtijevao godine opasnih radova na pristupu kroz litice i uske izbočine. Svaki stroj, radnik i čelični element morao je preživjeti planinu prije nego što je gradnja uopće mogla istinski započeti u svakom godišnjem dobu i pod nemilosrdnim uvjetima. To je ono što je Chenab učinilo pravim sukobom ove priče. Indija nije samo pokušavala izgraditi most, već željeznički stabilan prijelaz unutar krajolika koji se opirao svakom koraku. Zašto je ovaj most morao postojati? Most preko Chenaba nikada nije bio zamišljen kao izolirani spomenik, jer njegova prava svrha ima smisla samo unutar šire željezničke pruge Udhampur, Srinagar, Baramulla. Desetljećima je dolinu Kašmira bilo teško povezati cjelogodišnjim kopnenim prijevozom, posebno kada su klizišta, snijeg i zatvaranja cesta prekidali kretanje preko planinskih ruta. Željeznica koja bi prolazila kroz ovaj teren obećavala je nešto trajnije od sezonskog pristupa, a klanac rijeke Chenab stajao je točno na putu tog obećanja. Zato je ovaj projekt od samog početka nosio pritisak koji je daleko nadilazio inženjerski prestiž. Most je trebao nositi prugu osmišljenu za poboljšanje civilne mobilnosti, smanjenje neizvjesnosti putovanja, jačanje logistike i pouzdanije povezivanje udaljenih planinskih regija sa širom nacionalnom željezničkom mrežom. Za lokalne zajednice to je značilo lakše kretanje ljudi, opskrbe i prilika. Za planere je značilo zatvaranje strateške praznine koju same ceste nisu mogle dosljedno riješiti. Neuspjeh bi značio više od običnog kašnjenja u gradnji, jer bi učvrstio ideju da su neki krajolici, unatoč modernim alatima, u praksi gotovo nemogući za premostiti. Uspjeh bi, nasuprot tome, dokazao da se infrastruktura u Himalajama može projektirati ne samo za naslovnice, nego za kontinuitet, otpornost i dugoročnu uporabu u stvarnim uvjetima. Projektiranje za nemoguće. Rješenje za klanac Chenaba nije bilo jednostavno izgraditi višu verziju običnog mosta, jer bi se uobičajena logika gradnje mostova teško nosila s prijenosom željezničkih opterećenja preko takve dubine uz dugoročnu stabilnost. Inženjeri su odabrali masivnu čeličnu lučnu konstrukciju, koja omogućuje prijenos sila u planinske padine, dok istodobno nosi mostovnu konstrukciju visoko iznad rijeke kroz geometriju osmišljenu za kompresiju, ravnotežu i kontrolirane putanje opterećenja. U punoj veličini struktura je zahtijevala razinu preciznosti koju je teško čak i zamisliti na temelju fotografija. Most se uzdiže oko 359 metara iznad riječnog korita, s glavnim rasponom luka od približno 467 metara, a te brojke su važne jer je svaki dodatni metar povećavao složenost izrade, poravnanja i ponašanja konstrukcije pod dinamičkim silama. To nije bio samo problem veličine, već i pitanje kako će se čelik ponašati u neprijateljskom himalajskom okruženju tijekom desetljeća uporabe.
Projektiranje za opstanak značilo je uzeti u obzir vjetar, seizmička pomicanja, temperaturne promjene i stvarnost strateški osjetljive regije. Indijski inženjeri i projektne vlasti također su ugradili razmatranja otpornosti na eksplozijska opterećenja uz javno dokumentirane reference na konzultacije o zaštitnom dizajnu, što mostu daje značenje infrastrukture otporne na oštećenja, a ne samo infrastrukture koja ruši rekorde. U jednom od najupečatljivijih izraza te filozofije, dužnosnici su opisali koncept otpornosti prema kojem bi most mogao ostati operativan pri ograničenoj brzini čak i nakon ozbiljnog strukturnog gubitka. Standard koji pokazuje koliko je duboko planiranje izvanrednih situacija oblikovalo projekt od samog početka. Gradnja na mjestu koje je uzvraćalo udarac. Jednom kada je projekt bio dovršen na papiru, planina je nametnula drugi test koji crteži sami po sebi nisu mogli riješiti. Lokacija na Chenabu zahtijevala je gradnju u fazama koje su određivali teren, vremenski prozori i ograničen pristup, što je značilo da su inženjerski timovi morali stvoriti uvjete za gradnju prije nego što su uopće mogli početi sastavljati most. Ceste, platforme, transportne rute i radne točke morale su biti isklesane, stabilizirane i održavane na strmim padinama, gdje se teška oprema nije mogla kretati s uobičajenom sigurnošću. Visina buduće mostovne konstrukcije pretvorila je svaku operaciju u vježbu preciznosti s posljedicama koje su rasle zajedno s dubinom klanca. Čelični elementi morali su biti transportirani, podignuti, postavljeni i spojeni u slijedu koji je čuvao geometriju konstrukcije, dok se istodobno odupirao vjetru i pomicanju poravnanja. Privremeni sustavi, operacije oslonjene na kabele i metode montaže na velikim visinama postali su nužni jer riječna dolina ispod nije ostavljala nikakav prostor za improvizirane ispravke kada bi veliki elementi već bili u pokretu. Ljudska vještina nosila je jednaku težinu kao i strojevi tijekom ove faze. Zavarivači, timovi za podizanje tereta, inženjeri i nadzornici radili su u okruženju gdje su se vidljivost, komunikacija i vrijeme izvođenja mogli promijeniti s vremenskim uvjetima, dok je šira regija donosila dodatne logističke i sigurnosne pritiske koji su komplicirali raspored i kretanje. Kašnjenja u projektu poput ovoga nisu bila znak neuspjeha. Bila su dio cijene postizanja preciznosti u krajoliku koji je neumorno kažnjavao svaku žurbu. Trenutak kada se ponor zatvorio. Godinama je most preko Chenaba postojao kao dvije namjere koje su napredovale jedna prema drugoj, svaka strana krećući se prema točki koja je visjela iznad otvorenog prostora gdje bi svaka pogreška odmah postala očita. Do trenutka kada su se segmenti luka približili zatvaranju, projekt je već apsorbirao golem rad, preciznu izradu čeličnih elemenata i faznu montažu, ali završna faza spajanja nosila je drugačiju vrstu pritiska jer je testirala jesu li svi prethodni proračuni ostali točni u planini. To je bila faza u kojoj tolerancija poravnanja više nije bila apstraktna inženjerska specifikacija, nego je postala cijela priča. Timovi su morali dovesti masivne čelične elemente u točno određeni položaj unatoč visini, ponašanju vjetra i svim varijablama koje su se nakupile tijekom gradnje, dok je sama konstrukcija reagirala na temperaturu i opterećenje koji mogu suptilno promijeniti dimenzije. Zatvaranje luka stoga nije bilo jedan dramatičan trenutak, nego kontrolirano približavanje u kojem su se geometrija, tajming i disciplina izvođenja morali savršeno poklopiti. Kada se ponor napokon zatvorio, dobitak je bio veći od samog vidljivog spajanja čelika. Taj je trenutak potvrdio da most može prijeći put od odvažnog plana do koherentne strukture i pretvorio je godine teškog rada na lokaciji u dokaz da klanac više nije prekid u željezničkoj liniji. U praktičnom smislu, projekt je prešao svoju psihološku granicu jer nemogući dio više nije bio ideja nego dovršeni raspon. Više od svjetskog rekorda.
Do trenutka kada je most preko Čenaba ušao u javnu maštu, izraz najviši željeznički most na svijetu postao je njegova glavna oznaka, ali taj opis obuhvaća samo najvidljiviji dio njegova značenja. Rekordi privlače pažnju jer ih je lako razumjeti, dok infrastruktura postaje važna zato što mijenja način na koji ljudi i sustavi funkcioniraju dugo nakon što naslovnice nestanu. U slučaju Čenaba, dublje postignuće nije samo visina, nego stvaranje pouzdanog željezničkog prijelaza kroz teren koji je neprestano ometao uobičajeno kretanje. Ta promjena nosi praktične posljedice za širi željeznički koridor i za zajednice povezane s njim. Stabilna željeznička veza može poboljšati predvidljivost prijevoza, smanjiti ovisnost o cestovnim dionicama ranjivim na vremenske uvjete i ojačati kretanje putnika i robe kroz regiju u kojoj je geografija dugo djelovala poput prepreke. S vremenom most postaje sve manje spektakl na nebu, a sve više funkcionalni dio svakodnevnog života, što je pravi test uspjeha inženjerstva velikih projekata. On također predstavlja širu izjavu o nacionalnoj sposobnosti. Indija ovaj izazov nije riješila gradnjom u lakim uvjetima, pa postupnim povećavanjem razmjera. Riješila ga je unutar neprijateljskog krajolika uz stroge sigurnosne zahtjeve i s projektantskom filozofijom oblikovanom jednako otpornošću koliko i ambicijom. Upravo zato Čenab predstavlja više od rekorda jer utjelovljuje inženjersko samopouzdanje pod ograničenjima. Što most otkriva o modernoj infrastrukturi? Most preko Čenaba također otkriva nešto šire o tome kako se danas procjenjuje moderna infrastruktura, posebno u zahtjevnom terenu gdje uspjeh ovisi o mnogo više od tehničke elegancije. Ključno pitanje više nije mogu li inženjeri stvoriti nešto veliko, nego mogu li izgraditi sustave koji ostaju funkcionalni kroz neizvjesnost, sukobe, okolišne pritiske i desetljeća stvarne uporabe. U tom smislu, Čenab je jednako lekcija iz projektantske filozofije koliko i podvig konstrukcijskog inženjerstva. Njegova priča pokazuje da otpornost nije značajka koja se dodaje na kraju projekta radi umirenja, jer mora oblikovati odluke od prvih geodetskih linija do posljednjeg čeličnog spoja. Vrijednost mosta proizlazi iz toga koliko je rizika predviđeno prije nego što bi ih neuspjeh mogao razotkriti, te iz toga koliko je pažljivo ljudski trud pretvorio planove u preciznost unutar surovog krajolika. Ono što se uzdiže iznad klanca stoga nije samo čelik i geometrija, nego zapis discipliniranih odluka donesenih pod pritiskom. To je dublji moderni standard koji most preko Čenaba ispunjava i razlog zašto njegovo značenje seže daleko izvan jednog dramatičnog prijelaza. Visoko iznad rijeke Čenab, ovaj most dokazuje da moderno inženjerstvo nije samo pitanje dosezanja sve dalje, nego i sposobnosti da se ostane čvrst ondje gdje se susreću teren, vrijeme i rizik. Ako vas je ova priča dirnula, ostanite s nama, jer svijet je pun nemogućih prijelaza koji čekaju da budu razumljeni.